Dobar vam dan, pratite vijesti Vinkovačke televizije. Premijer Zoran Milanović najavio je da će vjerovatno još ove godine zajedno s rebalansom proračuna biti usvojene izmjene zakona o porezu na dohodak koje bi trebale rezultirati povećanjem plaća. Izmjene poreza na dohodak usmjerene su ka povećanju konkurentnosti i potrošnji, a uvjeren je da će mnogi poslodavci iskoristiti mogućnosti povećati plaće svojim zaposlenicima. Kako je ranije najavljeno, vlada je predvidjela povećanje osobnog odbitka sa sadašnjih 2200 na 2600 kuna. Predviđena je i promjena poreznih razreda, pa će se tako najvišom stopom od 40% oporezivati plaće koje u netu iznose više od 13200 kuna umjesto sadašnjih 8800 kuna. Povećanje iznosa naknada potpredsjednicima Gradskog vijeća Vinkovci danas su aktualna tema. Ovoga puta o istoj se govorilo na medijskoj konferenciji Gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice. Predsjednik Gradskog odbora i vinkovački gradonačelnik Mladen Karlić još jedanput je ustvrdio kako su vinkovački SDP-ovci novinarima utorak iznijeli niz neistina, a osvrnuo se i na sve ostale koji su se ovih dana obrušili na gradsku vlast i više naknade potpredsjednicima vijeća. Još jednom je pojasnio da su naknade potpredsjednicima Gradskog vijeća povećane zbog nove organizacije i povećanja posla, no Karlića ponajviše čude HDSSB-ovci kojima poručuje da u HDZ-u, unutar stranke ni u Vinkovcima, nikada nije bilo političke trgovine, niti je tako HDZ funkcionirao, a za SDP-ovce tvrdi. Njihova tiskovna, koja je održana 7 dana nakon donešene odluke, zapravo govori da je ona imala namjeru samo skrenuti pozornost sa gospodina Sabe, odnosno njegove presude, odnosno presude visokom SDP-ovom dužnosniku, koji nažalost nije jedini, bit će ih još, i što samo govori koliko je evo, to stranka koja se ozbiljno bavi kriminalnim radnjama ili radnjama koje zloupotrebljavaju vlast. U turističkoj zajednici grada Vinkovaca održana je medijska konferencija na kojoj su najavljene aktivnosti povodom 49. Vinkovačkih jeseni, ali i novi projekti. Jedan od njih je i projekt Hrvatske turističke zajednice i Ministarstva turizma Hrvatska 365, koji ima za cilj produljenje sezone, odnosno bolju promociju odabranih destinacija u posezoni i predsezoni. Riječ je o pilot projektu u kojem je, kao jedna od rijetkih kontinentalnih destinacija, mjesto našla i naša destinacija Srijem i Slavonija, koju čine gradovi Vinkovci, Vukovar i Ilok. Ovim projektom mi vjerujemo da ćemo dobiti bolju promociju u svakom slučaju i turistički subjekti koji su se odvažili, da kažem, i prepoznali važnost ovoga projekta i prihvatili suradnju, oni će biti dodatno promovirani na podstranici Hrvatske turističke zajednice, što je već dogovoreno u Grazu i Milanu, a također očekujemo i dolaske novinara, stranih novinara i agenata krajem rujna i početkom listopada ove godine. Nakon što je Split jučer u pretkolu Kupa Hrvatske očekivano pobjedio momčad Kroacije iz Grabrovnice, poznati su svi parovi 16. završnice nogometnog Kupa Hrvatske, koja je na rasporedu 24. rujna i u kojoj Vukovarsko-srijemska županija ima 3 predstavnika. Vukovarska Vutek Sloga ugostit će momčad Osijeka, Antinska Mladost također kao domaćin igraće protiv Varaždina, dok će Cibalija morati u goste Bistri, koju će inače ove subote ugostiti u 4. prvenstvenom kolu. Dobili smo, ne bih rekao sad teškog protivnika, nego poslije srijede gostovanja u Dugopolju imamo prvenstvenu utakmicu za Vinkovački jesen s Pomorcem. Ponovo u srijedu trebamo ići na jedno dosta daleko putovanje među kolo, a i protivnik je objektivno, s obzirom na naš plasman, 7. mjesto u Kupu Hrvatskoj, je dosta kvalitetan drugoligaš. U kopnenom području će u noći i dio prije podneva prevladavati oblačno uz mjestimice malo kiše. Sredinom dana i poslije podne očekuje se djelomično razvedravanje ili barem kraća sunčana razdoblja, a ponegdje je moguć kratkotrajni pljusak. Vjetar većinom slab, sjeveroistočni i istočni. Jutarnja temperatura od 13 do 18, a najviša dnevna od 18 do 24 Celzijeva stupnja. Toliko u vijestima Vinkovačke televizije. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala za pozornost i doviđenja.